Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Što za Hrvatsku znači podizanje kreditnog rejtinga? Što će za građane i gospodarstvenike značiti uvođenje eura? Te kako zadovoljiti potrebe poslodavaca za radnom snagom? Bile su to teme jučer održane 7. sjednice Gospodarskog vijeća Županijske komore Slavonski Brod. I dok bi pozitivne učinke višeg rejtinga tek trebalo vidjeti, hrvatsko gospodarstvo trenutno muči nedostatak radne snage. U Gospodarskoj komori zalažu se za ukidanje kvota za strane radnike. Postavlja se i pitanje hoće li ukidanje radnih kvota sniziti razinu plaća. To je jedna, da tako kažem, skoro postalo pa floskula koja je imala utemeljenja nekada, ali sada u ovom trenutku kad se čitava Europa bori s nedostatkom radnika. Riječ je o milijunima ljudi koji nedostaju. To ne može bitno utjecati na visinu nadnica. Tim više što ti za ta mjesta koja naši poslodavci potražuju ne postoji interes naših radnika. Početkom tjedna dijelove Brodsko-posavske županije zahvatilo je snažno nevrijeme praćeno jakim vjetrom, kišom i tučom. Nakon velikih materijalnih šteta na građevinskim objektima i poljoprivrednim kulturama na području općina Bebirina i Cernik, u noći s 8. na 9. srpnja nevrijeme je pogodilo i Orjovac. Stradali su višegodišnji nasadi, a prema prvim procjenama štete su i do 70%. Svjedočimo da jednoj ogromnoj elementarnoj nepogodi koja se dogodila u ponedjeljak na utorak, 8. na 9. srpanj. Štete su ogromne, što se vidi iz priloženog. Naravno da je ovako nešto bilo neočekivano. Znači, po našoj nekoj procjeni ovdje izgleda kao da je od 50 do 70% štete. Sa ovolikim razmjerima elementarne nepogode, znači popraćenom tučom i velikim olujnim vjetrom, mi nismo se ovdje susretali. Znači, na neki način imali smo zapravo sreću da nas je to tu i tamo mimo ilazilo. Nešto se je dogodilo prošle godine krajem kolovoza, čini mi se, je, to je već bilo pred berbu, ali nisu štete bile takve kao sada. Ogranak Matice Hrvatske u Slavonskom Brodu i ove godine organizirao natječaj za najbolje maturalne i završne radove učenika brodskih srednjih škola. Svečana dodjela nagrada najboljima održana je po 26. puta, a nagrađena su 42 rada, najviše iz industrijsko-obrtničke škole. Pisao sam o izmjenama stabilizatorima i dijagnostike zamjena senzora klimatskog vratila na Ford Fiesti. Nije to jedno od lakših završnih radova. Da čujemo ko je bio mentor, u čemu je mentor pomogao? Stanislav Klovuda jako dobro pomogao oko dijagnostike i toga svega oko aute tako. Nama je drago evo, da i na ovaj način možemo prepoznati tu mladost. Vidjeli ste, već ste bili svjedoci svih ovih 25 godina da su oni sretni, iako to nisu neki novčani iznosi ili neka, ali to je ipak priznanje, dakle, eto, ipak ta matica, starica od 177 godina u Brodu se sjetila prije 25 godina, dakle, da i na ovaj način prepozna maturanta. Članovi biciklističke udruge Brod ove godine spojili su istok s jugom Hrvatske. Oni su vozili tradicionalni 11. memorijalni ultramaraton od Vukovara pa sve do Dubrovnika, u sjećanje na poginule i nestale hrvatske branitelje u Domovinskom ratu. Ukupna dionica ostala je ista, dakle 1013 km, s tim što su se etape malo promijenile te su bile duže. Stoga su mnogi prije ultramaratona odustali od nastupa te su vozili samo oni koji su bili sigurni da sve to mogu odvesti. Na kraju se došlo u vremenskom roku do cilja u Dubrovniku, premda je ove godine biciklistima bilo otežano zbog velike vrućine. Znači, dolje su konstantni hupseri, konstantno se penje. Znači, ne postoji ravnica. Znači, od kad imamo ovaj novi uređaj, znači, on mi pokazuje 1, 2, 3%, znači, uspon. Znači, stalno se penjemo, stalno osjetiš kako trebaš ulagati svoju snagu, što više da bi napredao se dalje. Pa u Slavoniji je to drugačije. Jel? I naravno, vjetar koji je konstantan tamo puše sa mora i sa strane, tako da mora se uložiti maksimalno napred.
Do kraja dana očekuje nas djelomice sunčano vrijeme uz promjenjivu na oblaku. Vjetar većinom slab. Najviša dnevna temperatura uglavnom između 23 i 28 celzijevih stupnjeva. Toliko u ovom pregledu vijesti. Hvala vam za pozornost i lijep vam pozdrav.